Jedna replika, poštovani kolega Glasnović, izvolite. Poštovani gospodine Culej, puno ste toga iznijeli. O nekim stvarima se još ne može govoriti o Domovinskom ratu, ali dolazi vrijeme i za to. Imate vojne tajne, imate nacionalnu sigurnost. Primjer jedan, dobro ste govorili, kod nas nije bilo vojno-pravnog sustava na mjestu. Niti su vojni sudovi funkcionirali, sve su se vojni problemi stevali na civilne sudove, a ja bih rekao nerad nekih u ratu je bilo na razinu izdaje, veleizdaje. I kako mogu danas neki ljudi koji su predali oružje teritorijalnoj obrani, TO, biti ministri, možda predali oružje TO, a bili su sekretari narodne obrane. Kako je moguće, ako govorimo o novoj doktrini, da ljudi iz stare doktrine još rade u Hrvatskoj vojsci? Kako je to moguće? Ako je ta doktrina poražena, zar nemamo mladi ljudi, rođeni nakon 72. godine, koji mogu provesti na djelu novu doktrinu? Ja sam molio kao Boga u vrijeme rata da se ustroji dočasnički kadar u Hrvatsku vojsku. Niko nije slušao, sad imamo? Imamo dočasnički kadar. To je neizbježivo, jer vojska mora pružiti inicijativu, organizacija, inicijativu i vodstvo do najniže razine. Nakon 2000 godine svi su maknuti generali, nikoga nije zanimalo naučene lekcije. Ja šta sam imao, jer sam ustrojavao borbeni centar u jednoj drugoj državi, sa 6 staza, najveći borbeni centar u ovom središtu Europe, dočasnički centar i simulacijski centar. Te naučene lekcije nisu nikoga zanimale, nego ti su ljudi maknuti. Jedino što mi zabrinjavalo je kako smanjiti vojsku. Mi danas osjećamo posljedice toga razorajuće, da se razorila Hrvatska vojska i hvala Bogu da je došao ministar Krstičević, vratio je počasnu stražu i ove druge stvari. Ponos Hrvatskoj vojsci što su ovi bivši probali uništiti i da nam unište kolektivnu memoriju. Taj projekat još nije završen. Hvala.